Lijep pozdrav poštovani gledatelji iz proshladnog Osijeka. Gosti iz Zaprešića, Inter vodi 1-0 od 7. minute. Vidite ime strelca, Dodo, Luis Pablo Ilario. Dodo sve je sam napravio, primio loptu, prošao dvojicu igrača. Prekrasan dribling i pogodak, njegov prvi pogodak. Sada ispratimo akciju Miličevića, dobila lopta prema Barišiću i gol! Gol! Krasna akcija Osječana, posebno ova završnica Josipa Barišića, kako se oslobodio svog čuvara, još bolje pogodio pod gredu za izjednačenje rezultata. Barišiću je to treći pogodak ove sezone. Spomenuli ste da nema pravog golgetera, da ima Osijek ove radne napadače. Ovo je pravi primjer. Tako, vidite, kroz akciju i zadnjih par utakmica koje smo imali, slični zgodici su padali upravo iz njihove suradnje. Golijada u gradskom vrtu, ponovno vode gosti. 15. minuta, zabio je igrač brojem 13, Mario Grgurović, njegov treći pogodak ove sezone. Ponovno obrana Osijeka ostavlja samog igrača na rubu kaznenog prostora. Evo ga, 17. minuta, rezultat 2-2, vidite strijelca na vašim ekranima, Domagoj Vida i prošle sezone pod kraj prvenstva zabijao. Evo ga sada i njegov prvijenac ove sezone glavom. Pogledajte kakav je to prekrasan pogodak bio, visoki skok i prevario je Vida Gorana Brašnića. Kao što vidite, domaćin slavi, igra s brojem 20. Njegov drugi pogodak večeras, Josip Barišić, četvrti ukupno u prvenstvu. Zaista prekrasna utakmica u gradskom vrtu. Sada pogreška gostujuće obrane, sada je Barišić bio potpuno sam. Nije ga tu ispratio Marijan Budimir, nije istršao vratar i Osijek vodi 3-2. Pa mislim da se ostvari ono što govorimo, rezultat 3-2 u 27 minuti dovoljno govori situaciji na terenu, da je jedna i druga ekipa. Sada je sve riješeno u Osijeku, 4-2, Domagoj Vida, njegov drugi pogodak, znači dva pogodka Vide, dva pogodka Barišića i ponovno je tu bio ubačaj iz kuta i Vida, spominjali smo taj njegov osjećaj za dobro postavljanje, za pogodak, zaista prekrasna utakmica Domagoja Vide. Jedan kratak komentar našeg sugovornika Miroslava Žitnjaka.